Lijepi pozdrav svima. Danas ću vam pokazati moj način izrade skulpture koja je inspirirana morskim krajolikom, odnosno morskim kamenom. U izradi skulpture koristiti ću različite materijale. Šamotiranu glinu, tekući porculan i fiberglas. Materijal koji nije tipičan za rad u keramici, no međutim upotrebljavaju ga i kipari, isto tako u svom radu, a ja sam umjesto smola iskoristila porculan. Skulpturu izrađujem u nekoliko faza. Prvo ću napraviti kostur od keramike kojeg ću oblikovati uz pomoć kalupa. Kada se glina malo stisne, izrezivat ću otvore na formi koju sam napravila. Kada se rad prosuši, ide prvo paljenje, ide biskvitno paljenje. Na biskvitno spaljeni rad dodavat ću materijal kojeg sam napravila miješajući tekući porculan sa fiberglasom. Svaki otvor zapunit ću sa materijalom od fiberglasa i porculana. Od tog materijala ću formirati male cjevčice koje ću lijepiti jednu uz drugu i na taj način popuniti cijeli prostor šupljine. Kada sve otvore ispunim fiberglasom i porculanom, tada nanosim na kostur još i porculan. I to su sve faze u izradi skulpture. Prvo radimo kostur od šamotirane gline. Kod oblikovanja kostura koristit ću kalupe. Da ubrzam proces odvajanja gline od kalupa, kalup ću posipati sa običnim dječjim puderom. Glinu utiskujem u kalup. Pomoći ću se sa vlažnom spužvicom. Blagim pritiskom spužvice o stjenku kalupa oblikujem glinu. Ovdje moram nadodati i ove rubove istanjujem do kraja, da lakše povežem glinu. Na mjesta gdje spajam glinu nanosim šliker. Ne treba previše, ali malo da. Otprilike režem komad gline koji odgovara. Povezujem glinu. I višak ću odrezati. Izrezujem malo niže od vrha kalupa jer ću spajati dvije polovice. Istanit ću ove rubove da lakše spojimo dvije polovice.
I ova polovica je gotova. Opet stavljamo puder da nam se ne zalijepi za kalup i da možemo čim prije odvojiti glinu od kalupa. I opet sa spužvicom vlažnom utiskujemo i oblikujemo glinu prema kalupu. Višak odrežem. Debljinu ostavljam otprilike 1 cm jer trebam imati površinu na kojoj ću lijepiti fiberglas. Pa onda nije dobro da bude pretanko jer nam treba dovoljno materijala na kojem ćemo lijepiti. Opet istanjujemo i spajamo površine da dobijemo polovicu kugle. Nekakav završni oblik skulpture odnosno ovog kostura bit će otprilike kao jaje. I ove rubove isto istanjujemo da možemo lakše spojiti dvije polovice. Oba kalupa imaju otprilike jednaki promjer. Uz pomoć vlažne gline odvojit ću glinu od kalupa. Evo ga. Glina se prosušila i sada ćemo spojiti dvije polovice. Naravno, prvo moramo nagrebati i staviti šliker na dijelove koje se spajaju. I spajam dvije polovice. Jedna ulazi u drugu. Zato sam istanjila do kraja ovaj donji dio gline da može ovaj gornja polovica ući u nju. Ove dijelove gdje smo spajali treba povezati do kraja. Spojili smo dvije polovice i otvaramo kalup, pa šta bude. Odvajam prvo jednu polovicu i sad moramo spojiti dvije polovice zajedno. Ostaje mi na ovom kalupu da zadrži formu. Malo mislim da treba dodati šlikera i na ovu stranu da se bolje poveže jedna i druga strana. I povezujemo. Zavlađujemo. Prebacujemo materijal sa jedne polovice na drugu polovicu da se materijali povežu dobro. Utiskujem jedno u drugo. I ove spojeve isto tako zaglađujem. Spojeve koje smo napravili kad smo oblikovali donji dio.
I evo, dvije polovice su spojene. Sad kad su spojene, dvije polovice, moramo ovo staviti da se malo prosuši glina, da očvrsne, kako bi mogla izrezivati otvore u koji ću stavljati fiberglas i porculan. Naš kostur je spaljen, biskvitno spaljen na 900 stupnjeva. Jako je bitno da biskvitno paljenje ne bude niže od 900 stupnjeva zbog toga što na nižoj temperaturi poroznost materijala je jako velika, još uvijek. A s obzirom da na njega dodajemo puno materijala, znači fiberglas i tekući porculan, materijal će povući vodu na sebe i ako nije dovoljno čvrst, mogao bi puknuti s obzirom na svoju prozračnu strukturu. I sada krećemo na korak broj 2, kada radimo sa fiberglasom. Pokazat ću vam kako pripremam fiberglas sa tekućim porculanom. Nosim rukavice upravo radi toga jer staklena vlakna kada se režu mogu malo iritirati kožu. Isto tako stavit ću i masku u ovom dijelu gdje radim sa suhim materijalom, sa fiberglasom dok nanosim porculan. Stavljamo masku. Fiberglas možemo trgati po ovim preklopima, ali može se i rezati. Vrlo jednostavno, to je sad na vama da si odlučite kako vam je lakše raditi. Premazujem prvo gornji sloj, ovaj donji neka ostane da i on isto tako upije porculan koji će procuriti između ovih niti. Porculan koji koristim ima karakteristike da je jako bijeli i proziran, pali se do 1300 stupnjeva. Malo je rjeđi nego što bi možda bio kad bi ga ljevali, ali u ovom slučaju meni to odgovara zbog toga da prođe kroz sve ove niti fiberglasa i prodre skroz u dubinu. I samo lagano premazujemo, ne vodimo brigu o ničemu da li je jednolično ili nije namazano, jer zapravo sa različitim debljinom nanosa porculana dobivamo i različiti efekt transparentnosti na gotovom materijalu. Premazala sam cijelu plohu, okrećem i mažem drugu stranu. Materijal ću aplicirati u ove otvore, no prije toga ću sve premazati sa prozirnom glazurom koja ide isto tako do 1300 stupnjeva. Razlog zašto upotrebljavam glazuru je taj da mi glazura jednostavno zalijepi materijal, da ne bi se iz nekog razloga odvojio u fazi paljenja u peći. Apliciram glazuru iznutra i izvana. I po ovim bočnim, naravno, jer to mi je najvažnije isto tako da se zalijepi. Kad sam radila ovaj kostur, nisam previše vodila brigu o tome koliko će biti uredan, jer to zapravo sve prekrivamo. Osim prozirne glazure možete staviti bilo koju glazuru koja vam može biti kontrast onome
materijalu koji stavljate i aplicirate gore na kostur. Ali vodite brigu o temperaturama materijala, znači da su svi materijali koji koristite u istom temperaturnom rangu paljenja. Premazujem iznutra i izvana glazurom zbog toga što ću zapravo cijeli ovaj kostur prekriti nekim drugim materijalima. Negdje ću aplicirati morsku spužvu koju ću umočiti u porculan, negdje je fiberglas sa porculanom, negdje ću samo prekriti sa porculanom. Cijeli ovaj oblik će biti prekriven nekim drugim materijalom. Sada oblikujem valjčiće, cilindre od fiberglasa i porculana. Dodatno ga premazujem i na dijelu gdje sam ga premazala apliciram u ovu šupljinu. I sve ove šupljine ću zapravo ispuniti sa ovim materijalom. Nanesem i na ovaj dio gdje lijepim i dobro pritisnem. I pritisnem tako da ovaj unutarnji dio zalijepim za unutarnju stranu kostura. I tako redom. Potrebno je dobro stisnuti jedno uz drugo da se dobro povežu. I ovaj unutarnji dio isto tako zalijepiti za dno. I evo, prva šupljina je zapunjena. Dodatno ću još dodati malo porculana da se zapune svi otvori koji jesu između nastali, još uvijek jesu i oko okvira, tako da se dobro poveže sve zajedno. Kad se posuši, eventualno ove vrhove možemo isto tako obrezati sa škarama ako nam je višak. Iznutra je isto važno da je dobro povezano sa tim kosturom fiberglas i porculan. Ono što je meni inspiracija za ovaj rad je zapravo pogled na morski kamen. Šupljikavi, sav pojeden od vode, soli, raznih sitnih morskih bića. Svaki u sebi kao da ima jedan cijeli svemir. I to je stvarno nešto što mi je onako jako interesantno bilo i ponukalo me da napravim ovakav rad. Porculan kao materijal je jako fini materijal i teško je raditi sa njime da bi dobili tu nekakvu prozirnost materijala. Da bi bio proziran, on mora biti jako tanka, stjenka mora biti jako tanka. Svi znamo ko je uopće pokušao raditi sa
porcelanom, koliko je to onda i teško dobiti. Stoga sam ja tako, da bi se dovinula na neki način, da dobijem tu tanku stjenku, umiješala ovaj materijal koji zapravo uopće nije specifičan za rad u keramici. On je više u autoindustriji, rade se čamci plastični od njega, ali naravno tamo se miješaju smole i nekakve plastike, a ja sam ovdje umiješala porculan, baš taj materijal koji mi je toliko drag i kojeg volim zbog te njegove bjeline i prozirnosti. Namjerno ostavljam da ovako strše van ti komadići porculana, odnosno fiberglasa, jer fiberglas je zapravo i staklo. I u paljenju, nakon paljenja on će biti proziran. I sami ti vrhovi, oni će biti potpuno prozirni i doslovce će izgledati kao da nestaje materijal. A upravo je to zapravo bila nekakva ideja, jer i taj kamen kojeg sam gledala isto tako na svojoj površini nestajao. I bio je porozan i rupičast i samim tim je vrlo interesantan. Pa nadam se da će i ovo isto tako biti interesantno. Ovaj prvi dio koji sam radila već se pomalo i prosušio i sad je dobar trenutak da malo ga uredimo. Dodajemo još malo materijala i povezujem ove vrhove koje strše, povezujem jedno sa drugim. Kao što sam i rekla, neke dijelove ću staviti spužvu. To je prirodna morska spužva koju sam našla na plaži i nju ću uroniti u porculan. Spužvu dobro natopimo sa porculanom i apliciramo unutra.
Moja skulptura je gotova. Sve otvore sam zatvorila sa porculanom i fiberglasom i negdje sam dodala još i spužvu koju sam namočila u porculan. Na ove dijelove dodat ću porculan. On će se raspucati, a što je moja namjera. A naknadno ću ove ovdje dijelove još urediti te čuperke da budu uredniji. Nanosim porculan na ove dijelove od keramike i pustim da slobodno curi. Ne previše debelo, jer onda neće se lijepo raspucati, ali ipak mora i biti dovoljno. Te porculan zapunjava i ove dijelove oko fiberglasa koji će dodatno osnažiti onda cijelu strukturu. Sada smo i nanijeli glazuru. Ovo bijelo što se vidi, to nije glina, to je glazura. I ta glazura će zapravo, kad se rastapa, zalijepiti ovaj listiće porculana koji se budu počeli odvajati. I vidite koliko tekućine zapravo nanosim na ovaj kostur i zato je bitno biskvitno paljenje napraviti na višoj temperaturi, ne nižoj od 900 stupnjeva. Porculan je učvrsnuo i sada možemo urediti ove dijelove koje još treba, gdje previše strši fiberglas van. To ću napraviti samo sa vodom, neću dodavati više porculan, nego samo ovlaživati vodom i na taj način zaglađivati. Gotova sam sa radom. Sada slijedi sušenje. Nakon faze sušenja ide u peć. Palit ću na 1280 u jednom paljenju. Kao kad palimo biskvitno paljenje, idemo do 700 stupnjeva polagano, a nakon toga idemo na vršnu temperaturu. Ne trebamo raditi 2 puta paljenja. Od materijala koristili smo 40% šamotiranu bijelu glinu, porculan u tekućem stanju, stakleni mat ili fiberglas i morsku spužvu koju sam uranjala u porculan. Ako imate kakvih pitanja vezano uz ovu tehniku, slobodno mi se obratite na mojoj Facebook stranici Danijela Pičuljan.
ili ostavite komentar ovdje.